čudno neko vrijeme ili sam ja čudom začuđena u nekom čudnom vremenu? A možda sam i samo čudna, a možda i nisam, pa se čudom čudim. U čudnom vremenu tražeći smisla, u vremenu besmisla puštam da me vodi srce i duša. Ili srce ili duša. Ili oboje. Ili neko čudo. I kada krenem vođena putevima srca i duše, znam kuda idem. U domove, u neka srca, u neke duše, tamo gdje si svoj na svome, gdje se srce srcem prepoznaje, gdje duša dušu susreće, gdje se kaže puno i bez riječi. Nekada progovori osmijeh, nekada je to pogled, nekada samo slika, nekada samo misao. Nekada progovori tišina i u toj tišini se razumijemo bez riječi. Čudni su ti domovi u srcima. Nemaju prozora i vrata, a u njima vam je toplo. Ne mogu se kupiti ni prodati, njih morate sagraditi. Ne možete ih sagraditi rukama, gradite ih srcima, očima, osmijesima. Perete suzama i obasjavate dušama. U te domove ste uvijek dobrodošli. Divno je znati da postoji mjesto gdje se možete ščućuriti, ušuškati, sakriti, dok bjesne oluje. Divno je znati da postoji mjesto gdje možete ustati, plesati, pjevati, dok bjesne oluje. Divno je znati da postoji mjesto gdje si šmrljav i brljav i lijep i divan i dobre i loše volje. Uvijek dobrodošao. I divno je imati u srcu dom za one čudne, drugačije, obične, drage, divne insane, koji vremenu besmisla daju smisao. Čudno neko vrijeme ili sam ja začuđena u nekom čudnom vremenu. A možda sam i samo čudna. A možda i nisam, pa se čudom čudim. Vrijeme besmisla osmišljavam riječima i govorim osmijehom, pogledom, slikama. Šaljem misao, pričam tišinama i šaljem poruke bez riječi, jer duša progovori kad mozak neće da sluša. Čudno, počeh priču za rođendan, napisah bilješku o domovima duše, o priči bez priče, o razumijevanju bez riječi. A moje srce kao sač, u njemu domovi mojih koji daju smisao vremenu. Da je smisla.